Dok grad polako postaje sjajan od lampica, a miris praznika ispunjava ulice, počinje i najdraže doba godine za najmlađe. Vrijeme je kada mašta postaje stvarnost, a svaki trenutak može postati mala čarolija. Novogodišnji dani donose pregršt aktivnosti koje djeci omogućavaju da istražuju, stvaraju i dožive radost na bezbroj načina. Od kreativnih radionica gdje male ruke pretvaraju papir, boje i šljokice u prava mala umjetnička djela, pa se do druženja s Djeda Mrazom, predstava zimskih igara i humanitarnih akcija, prilika su da dječji osmijeh bude širok i bezbrižan. Posebno u ovo vrijeme svaka gesta i svaki poklon, svaka pažljivo osmišljena igra može biti trenutak koje će dijete pamtiti cijele godine. Nalazimo se u sveopćem kreativnom haosu u udruženju LAN. Pripremamo čestitke za novogodišnje praznike i ja sam preuzeo tu ulogu da sebi najdražim ljudima čestitam novu godinu, a na koji način i kako to da kreativno oblikujem svoju čestitku. Prije svega pitaću Imrana šta je to neizostavno na svakoj čestitci koju ti konkretno praviš? Pa prvo trebam napisati sretna nova godina, kao i na svakoj čestici. Također dodati neke detalje kao što su ovi borovi i zvijezdice, a možda i nalijepiti nekih ovih par stikera sa strane, čisto da malo uljepšam. I raspoložimo možda tu osobu koju ćemo pokloniti čestitku. Da li ide možda još neka rečenica, evo posebna onako, koja izražava tvoje neki najdublje osjećaje za osobu koju ćeš pokloniti isto? Ne znam sad, ne mogu se ničega sjetiti. Ako mi planiraš to pokloniti? Pa planiramo ubrzo dijeliti paketiće djeci sa poteškoćama u razvoju i također u staračkom domu, pa pravimo svi zajedno čestitke za njih da ih malo obradujemo. Misliš li da ćeš ih malo ili puno obradovati tim znakom pažnje? Puno. Mislim da ćemo ih puno obradovati. Koliko je zapravo značajno da evo vi kao mladi ljudi budete podrška i nekako prave kolege, pravi prijatelji u ovim vremenima kada su novogodišnji praznici? Pa ja smatram da je vrlo važno jer možemo nekoga usrećiti, napraviti sretnijim i ne znam, raspoložiti ih, uljepšati im dan, godinu, mjesec, kako da kažem. Da, pobudi zapravo neke najljepše emocije koji svako zapravo od nas i nosi. Imaš ti neke novogodišnje želje, da li još pobudiš tu potrebu da pokloniš sebi nešto ili pokloniš nekom drugom ili očekuješ zapravo neki poklon povodom nove godine? Pa ja ne očekujem nikakav poklon od nove godine jer ne znam, ne volim poklone, ali želim da budem sretan. I da nekome uljepšam dan sa ovim, život uljepšam sa ovim čestitkama i poklonima i to je jedina moja želja da nekoga napravim sretnim. Sigurno hoćeš. Hvala ti. Ja ću se prebaciti na lijevu stranu, malo razgovarati sa Dalijom. Dalija, ti si također napravila ovu čestitku. Sada si prešla malo da uživaš u ovom kreativnom radu. Kako ti se sviđa evo trenutno u LAN-u, nekako opuštena je, mirna atmosfera? Pretpostavljam da ti odgovara to. Pa da, odgovara mi nekako, baš mi je udobno i fino. Period nove godine, vjerujem da onako jedva čekaš snijeg, jedva čekaš izaći možda grad, prošetati u ulicama. Koje su zapravo tvoji rituali i aktivnosti do 31. decembra ali kasnije? Pa nekako najviše volim izaći van kada pada snijeg sa prijateljicama, piti topli čaj, uživati u ovim novim novogodišnjim filmovima, malo prošetati po gradu, advent, klizanje i tako. Pojesti neke fritule, navečer sjesti, gledati, pretpostavljam, sam u kući? Da. To je nezaobilazno kada su pitanje novogodišnji praznici, pogleda si Harry Potter, pretpostavljam. Ima li još neki specifičan film koji bi preporučila iz svog ugla? Patuljci, Elf, onaj film najbolji, klasik. Super. Ima li neka isto muzika koja se onako posebno pušta ili sluša tokom novogodišnjih praznika? Većinom ona novogodišnja klasika. A kada smo kod klasike, su paketići još uvijek u modi? Da li prihvataš paketići, da li poklanjaš? Pa naravno, to se većinom poklanja najbližima, obitelji, a i drugim ljudima koji smatram volimo, poštujemo i koje želimo usrećiti na ovim praznicima.
Pretpostavljam da redovno scrollaš Facebook, Instagram, da vidiš šta se sve dešava u svijetu, pa evo možda da za kraj našeg razgovora poželiš neku želju za sve naše gledaoci i općenito sve zapravo ljude svijeta. Poželim svima sretnu novu godinu, dobre praznike, pune ljubavi i sreće, naravno. Hvala ti lijepo. Ništa. Ništa, dragi gledaoci, ja ću da se prepustim također izradi svoje čestitke. Kome ću je pokloniti još ne znam, ali sigurno će biti onako od srca. I svima vama želim tople i ugodne trenutke uz naš program. Uživajte u kadrovima iz Udruženja LAN. Nova godina je više od blještavila i poklona. To je prilika da zajedno kreiramo sreću, da djeci pružimo prostor da budu kreativna, voljena i viđena, a upravo kroz zajedničke aktivnosti, male znakove pažnje i maštovite praznične programe stvaramo uspomene koji će ih grijeti i dugo nakon što posljednja lampica utihne.